Proračun grada Đakova za 2021. godinu planiran na razini od preko 160 milijuna kuna. Svakako da možemo ga karakterizirati zapravo logičnim slijedom politika koje su vođene u gradu Đakovu u zadnje tri godine. O samom proračunu i o tome što nam on donosi, bilo je dosta riječi na sjednici gradskog vijeća, no evo, s obzirom da imali ste prilike propratiti i vi preko vaših medija, a i javnost, kako pojedini politički akteri ovdje kod nas na lokalnoj sceni ili su totalno krivo razumjeli naš proračun, ili ga namjerno krivo prikazuju, izvrću i pokušavaju obmaniti javnost, i osjećam potrebu da dodatno malo pojasnimo i ono o čemu je bilo riječi na samoj sjednici gradskog vijeća, ali i da odgovorimo zapravo na kritike od oporbenih političkih čelnika na proračun za iduću godinu. Svakako, naravno, kao i naši proračuni prethodnih godina, vidjet će se izraženo ulaganje u podizanje komunalnog standarda, kroz ulaganje u održavanje komunalne infrastrukture, kroz ulaganje u mlade, u školstvo, u demografske mjere. Napomenuo bih da po prvi puta proračun grada Đakova uveden je onaj program demografska revitalizacija i pomoć mladim obiteljima, za što je izdvojeno skoro 4 milijuna kuna kroz neke mjere koje smo imali do sada, a i neke mjere koje ćemo po prvi puta imati u iduće godine, kao što je bilo i prije najavljeno, a to je sufinanciranje komunalnog doprinosa pri izgradnji prve nekretnine za mlade obitelji. To je nešto što je bilo prije riječi, što je bilo najavljivano od prvi puta, znači naši mlađi sugrađani koji se odluče na gradnju obiteljske kuće, od iduće godine bit će im gotovo u cijelosti sufinanciran trošak komunalnog doprinosa. I dalje se nastavlja visoka razina izdvajanja i ulaganja u civilni sektor, znači u udruge, od onih sportskih udruga do svih ostalih udruga područja koje djeluju na području grada Đakova i koji naravno oplemenjuju društveni život na području grada Đakova. Ako pričamo o radu naših gradskih ustanova i ustanova u kulturi, također vidljiv je nastavak razine visokog sufinanciranja od strane grada Đakova, gdje nas ni ova korona neće omesti da ne ulažemo u kulturu i kulturnu ponudu u gradu Đakovu. 2020. godina naravno obilježena koronom, puno toga možda na što smo navikli nije održano što se tiče kulturnih manifestacija u gradu Đakovu. Prvenstveno tu uvijek svi nekako gledamo na vezove, ali ja bih volio ipak podcrtati da pokraj toga ipak dosta toga je i održano u gradu Đakovu. Puno više, možda manjih priredbi koje smo uspjeli organizirati u skladu sa epidemiološkim mjerama, uz ono što je organizirao grad, tu su naravno i naše gradske ustanove. I mislim da možemo biti zadovoljni ovom 2020. godinom, a što se tiče iduće godine, nadat se da ova korona neće potrajati i da ćemo moći opet se vratiti na ono staro normalno, kako ga volimo zvati. Čuli smo, opet kažemo, od pojedinih aktera na našoj političkoj sceni kako je proračun nerealan, prenapuhan, kako je on izborni. Ja sam detaljno objasnio na sjednici gradskog vijeća kako smo došli do plana proračuna od preko 160 milijuna kuna. Pa je bilo onda prozivki kako su to magla projekti, kako su to izmišljeni projekti, kako ništa ne financiramo iz sredstava Europske unije. Od tih otprilike preko 160 milijuna kuna, oko 50 milijuna kuna predviđeno je financirati sredstvima ili Europske unije ili sredstvima iz državnog proračuna. Detaljno sam pojasnio o kojim se to točno projektima radi, da ne bi bilo zabune, da mi samo pričamo, evo tu nekakve projekte imamo, nešto planiramo, ovdje smo izložili sve te projekte i projektne dokumentacije koje imamo. Oko 30 milijuna kuna planirano iz sredstava Europske unije, još oko 20 milijuna kuna iz sredstava državnog proračuna. Mnogi projekti u visokoj fazi spremnosti, znači sa ishođenim građevinskim dozvolama, sa izrađenim izvedbenim projektima, koji samo čekaju otvaranje javnih poziva da bismo se prijavili i mogli ih realizirati. I na sjednici gradskog vijeća jasno sam rekao da izvršenje tih 50 milijuna kuna, što je zapravo razlog takvog velikog rasta proračuna, ovisi isključivo o dinamici raspisivanja natječaja iz fonda Europske unije. Ako se budu raspisivali natječaji kako mi to očekujemo, kako planiramo, mi ćemo sve naše projekte isprijavljivati i možemo očekivati realizaciju. Ako 2021. ne bude nam donijela otvaranje svih tih koje očekujemo javnih poziva za natječaje, to se ništa neće realizirati. Jednostavno, proračun tako funkcionira. Da bismo nešto uopće planirali raditi, mi to moramo u proračunu isplanirati. Dokaz tome ovdje su i silne projektno-tehničke dokumentacije, građevinske dozvole,
koje samo čekaju da se prijave na pojedini javni poziv. Za razliku od nekad u gradu Đakovu, kako smo imali problem, kad se otvori ili se najavi otvaranje nekog javnog poziva, onda idemo brže, bolje slepati nekakvu dokumentaciju. Danas mi imamo ono što smo dugo čekali, imamo projekte u ladicama. Kad se koji javni poziv otvori, projekt iz ladice, evo imamo ga, prijavljujemo. I to je zapravo snaga i našeg proračuna za 2021. godinu, ali i pokazatelj uspješnog rada u zadnje 3 godine, gdje smo neumorno radili na izradi projektnih dokumentacija. To možda još uvijek nije dovoljno, mene osobno ne zadovoljava, još uvijek trebamo nastaviti snažno raditi na ulaganju u projektnu dokumentaciju, ali samo na taj način ćemo moći u idućem financijskom razdoblju iskoristiti što više onih silnih eura koje nam se nude. Priča se o 22-23 milijarde eura koje će biti na raspolaganju Republici Hrvatskoj, kako bi se i grad Đakovo uspio ubaciti u financiranje iz EU proračuna, kako bi uspjeli stati uz bok uspješnim gradovima i općinama, moramo imati spremne projektne dokumentacije. I na tome ćemo neumorno raditi i u buduće. Samo neki od projekata, ovako veći možda po iznosu, izgradnja dječjeg vrtića na sjeveru, vrijednog 13-14 milijuna kuna, u proračunu za iduću godinu jasno predviđeno koliko je planirano iz naših vlastitih novaca, koliko iz novaca iz EU fondova, koliko novaca iz državnog proračuna. Poduzetnički inkubator, izgradnja kompostane, sortirnice, izgradnja društvenog doma sa dječjim vrtićem u Kuševcu. Sve odreda projekti sa ishođenim građevinskim dozvolama. Znači, to nisu neki magla i priča projekti, nego na visokoj razini spremnosti. I kao takvi, nadamo se uspješno 2021. godini, da što prije se završe operativni program i temeljem koji će se raspisivati i otvarati javni natječaj za financiranje projekata sredstvima Europske unije. Htio bih se također osvrnuti na uvijek onako politički zanimljivu temu, a to je ona stavka u općem dijelu proračuna, troškovi, rashodi za zaposlene. O tome smo pričali i na sjednici gradskog vijeća, i na ovom vijeću, a i na mnogim vijećima prije. Pa je bilo opet primjedbi kako sad za 2 milijuna kuna nam rastu troškovi zaposlenih. Ko to opet prekomjerno zapošljava, koga se zapošljava, koliko tu rastu plaće. Ja bih samo napomenuo da u tih 20 milijuna kuna koliko je u našem proračunu predviđeno za trošak plaća, naravno nisu svi novci iz vlastitih prihoda grada Đakova. Neki od sredstava ostvaruju se iz vlastitih prihoda naših proračunskih korisnika, znači naših ustanova, neki od prihoda iz sredstava Europske unije gdje imamo projektna zapošljavanja, te neki prihodi iz proračuna Republike Hrvatske. Istina je, kad pogledate ukupne rashode za zaposlene od 2017. do 2021. da su oni nekad iznosili skoro 9 milijuna kuna, a sada 20 milijuna kuna. Ako ima potrebe, ja ću opet pojasniti o čemu se radi, kao što sam detaljno pojasnio na sjednici gradskog vijeća. Znači, nekada u proračunu grada Đakova 2017. godine, kad sam ja došao, tad se u proračunu nisu se vidjela sredstva za rashode za zaposlene koja dolaze iz vlastitih sredstava naših proračunskih korisnika. Prvi proračun koji sam ja predložio grada Đakova, to je za 2018. godinu, odmah smo to ispravili, uskladili se sa zakonom i ubacili rashode za zaposlene naših proračunskih korisnika u proračun grada Đakova, onako kako to zakon o proračunu i predviđa. Rashodi za zaposlene gradske uprave, znači službenici u gradu Đakovu i dužnosnici, razina troškova je ostala otprilike na istoj razini. U gradu Đakovu nije bilo prekomjernih zapošljavanja. Broj zaposlenih od službenika u gradu Đakovu otprilike isti kakav je bio i kad sam ja došao. Da, zaposlen je projektni tim, i nije povećavan broj zaposlenih za stalno službenika. Nešto je masa plaća rasla, zato što smo tamo, čini mi se, prije godine i pol dana podigli osnovicu za 5% službenicima u gradu Đakovo, jednako tako i zaposlenicima u ustanovama grada Đakova. Zašto, ajde onda odgovor na pitanje, zašto sad toliki rast mase plaća? Zato što smo imali zapošljavanja u našim ustanovama. O tome smo također pričali na nekoliko sjednica gradskog vijeća. Želimo li imati vrtić dostupan svima? Želimo, to smo se složili, želimo imati nove vrtiće, povećavati kapacitete, pa u tim vrtićima netko mora raditi. Zaposleno je odgojiteljica, zaposlen je stručni tim u dječji vrtić Đakovo, tako da je u dječji vrtić Đakovo od tamo 2016. pa do 2019. sa 42 došao je na 59 zaposlenih.
Nikakva tajna. Znalo se da idemo u to i jasno smo se odlučili da taj. Ako gledamo i po ostalim ustanovama, također je uvijek bila priča na gradskim vijećima da postoji potreba za zapošljavanjima, kako bi oni mogli svoju funkciju izvršavati. Tako da su gradske ustanove od 2016. sa 62 zaposlena došle na 86 zaposlenika u gradskim ustanovama. I ona priča da se sa tim silnim zapošljavanjem zapošljavali, ne znam, članovi HDZ-a, rodbina, po babi, djedi ili ne znam ti nijako. Pa ja bih samo pitao od ko su ti koji su zaposleni u gradskoj knjižnici, u muzeju, u dječjem vrtiću, u centru za kulturu. Pa tko su ti ljudi koji su zaposleni? Naši Đakovčani, oni koji su na natječajima za zapošljavanje bili najbolji. Naravno da između tih zaposlenih, ja to znam, ima nekih koji su i članovi HDZ-a. Ima nekih koji su članovi HDZ-a, reći ću, no oni, ako ćemo gledati statistički, njih je zapravo jako malo u tom udjelu. Pa zašto se oni ne bi smjeli zaposliti u gradskim ustanovama, prijaviti se na natječaj, na javne natječaje i biti natestirani natječajnom postupku najbolji? Zar netko koji je član neke političke stranke mora biti diskriminiran na način da se ne smije biti zaposlen u gradskoj ustanovi, u gradskoj tvrtci? A oni koji sumnjaju u moje riječi, neka provjere od ukupnog broja zaposlenih u našim gradskim ustanovama tko su ti ljudi, jesu li članovi kojih stranaka. Uostalom, možete ih i pitati da li ih je itko ikad pitao jesu li član koje stranke, da bi to bio razlog za zapošljavanje. Odgovorno tvrdim, nije. To znaju oni koji su se zaposlili u gradu Đakovu, u našim ustanovama i našim tvrtkama u zadnje 3 godine. Tako to nekad nije bilo, ali unazad 3 godine, od kad sam ja gradonačelnik, od kad je HDZ na vlasti u gradu Đakovu, to je tako, a to će tako biti i u buduće. Ali, opet ponavljam, ne znači da ako je netko član ili HDZ ili neke druge političke stranke, da se ne smije zaposliti ili u gradskoj upravi, u gradskim ustanovama i u gradskim tvrtkama. A koliko je njih ukupno, to svi mi znamo. Evo, toliko od mene. Kažem, imao sam potrebu pojasniti i proračun i ova nagađanja kako je proračun prenapuhan, kako je nerealan, kako su to izmišljeni, kako su to magla projekti. Projekti su tu, građani grada Đakova mogu biti mirni što se tiče i izvršenja proračuna. Nikako sad manijakalno neće uslijediti trošenje proračunskih sredstava do lokalnih izbora. Kao i s tempom kojim se radilo zadnje 3 godine, radit će se do kraja. Ako mislite da je sad to nekakav predizborni proračun, onda ja slobodno mogu reći da su svi moji proračuni bili predizborni, ako ćemo ih tako karakterizirati. Da, radimo full gasom, u potpunosti posvećeni razvoju grada Đakova već 3 godine. A tako ćemo i ovo preostalo vrijeme koje nam je ostalo do lokalnih izbora, do svibnja. U tome neće biti razlike. Znači, razina na kojoj smo bili zadnje 3-3,5 godine, takva će biti, takvu građani grada Đakova mogu očekivati i do ovih lokalnih izbora. Evo, hvala ako ima potrebe za pojašnjenjima, nekim pitanjima. Da, to sam. Možete reći, što se tiče poduzetništva u Đakovu, hoćete imati takvih mjera, obzirom na ovako rome to nagodimo u 2021. godine, što je istraživao? Grad Đakovo je odmah kako je izbila ova situacija, zapravo kriza sa koronom tamo od 3-4. mjeseca, izašao sa nizom mjera koje je donešeno na sjednici gradskog vijeća, gdje se izašlo u susret poduzetnicima na način da ih se oslobodilo velike većine, skoro svih plaćanja koje plaćaju prema gradu Đakovu. Od komunalne naknade za poslovne prostore koje se i dalje ne plaćaju, od naknade za korištenje javnih površina koje se i dalje ne plaćaju, od onog poreza na korištenje javnih površina koje se i dalje ne plaća. Podsjetit ću da smo imali oslobođenje u trajanju od 3 mjeseca na najam poslovnih prostora u vlasništvu grada Đakova i gradskih tvrtki. Čini mi se da poduzetnici nisu plaćali ni odvoz miješanog komunalnog otpada ona tri mjeseca u onom prvom lockdownu. Tako da to smo jasno komunicirali, da smo na taj način izašli u susret ono prvotno gdje možemo osloboditi poduzetnike. I tad je bilo najavljeno da će drugi korak biti isplata sredstava u vidu gradskih potpora. Javni natječaj je bio otvoren, stigle su sve prijavljene natječaje, objavljena je i lista administrativne provjere i do kraja godine očekujemo isplatu svih 2 milijuna i 600 tisuća kuna koje smo namjerili poduzetnicima u ovoj godini. Isto tako, u proračunu za nagodinu planirano je uz tih 2 milijuna i 600 tisuća kuna za gospodarstvenike, 1 milijun kuna za poljoprivrednike,
ako uzmemo u obzir i sva ova olakšanja i oslobođenje koje i dalje planiramo provoditi, plus ulaganje u poduzetničku infrastrukturu, taj iznos se penje daleko više iznad tih 2,5, od tih samo 2,5 milijuna kuna koliko se prigovara da se premalo izdvaja za poduzetništvo. Naravno, proračun i gdje staviti koliko kome, koliko dati pod navodnicima, uvijek je nekakva igra kompromisa. Da bismo nekome dali više, nekome se mora uzeti. Za ovakav prijedlog proračuna odlučio sam se zajedno sa svojim suradnicima, smatram da je on izbalansiran, optimalan i ostvariv, da zadovoljava potrebe sve one što grad Đakovo mora isporučivati našim stanovnicima, a istovremeno gledali smo kako izaći maksimalno u susret poduzetnicima, te također i u 2021. godini da im isplatimo i potpore. Jel vam može neko možda trenutno od nekih drugih najvećih projekata ispričati ili kratko? Dakle, pogotovo što ste rekli da koje računate isključivo na novac Europske unije, ako ne bude da ne nećete ni dalje. Znači, od ovdje prezentiranih projekata, to su svi projekti koji imaju predviđeno financiranje iz EU fondova. Znači, ako se ne budu otvarali javni natječaj, mi u te projekte nećemo ići. Recimo, projekt izgradnje regionalnog društvenog teniskog centra. Da, projekt započet i prije mene. I naravno, kad smo došli, nema šta drugo, ako je projekt dobar, idemo ga nastaviti. Završili projektnu dokumentaciju, izradili izvedbeni projekt i čekamo da se otvori javni poziv gdje bismo to mogli prijaviti. Čini mi se da je procijenjena vrijednost projekta skoro 19 milijuna kuna. Složit ćemo se, vjerujem svi, da grad Đakovo nema svojih 19 milijuna kuna za dati, ali ako se budu otvorili natječaj na koji ćemo moći prijaviti takve projekte, to ćemo odraditi i znači onda taj projekt ide u realizaciju. Znači, od ovdje prezentiranih projekata, tu su svi oni koji se nalaze u proračunu grada Đakova, a imaju komponentu EU financiranja. I to je onih 50 milijuna kuna o kojima sam govorio u našem proračunu, za čije izvršenje nije samo potrebna, tako kažem, dobra volja gradonačelnika koji je zadužen za izvršenje proračuna, nego je potrebno da se još neke stvari poklope, a to znači u najvećem broju slučaja da se otvaraju javni pozivi za financiranje tih projekata. Tu je naravno, evo, spomenuo sam regionalni društveno teniski centar, vrijednost projekta preko 18 milijuna kuna, izgradnja dječjeg vrtića na sjeveru, izgradnja društvenog doma sa dječjim vrtićem u Kuševcu, projekt izgradnje sortirnice, projekt izgradnje kompostane, poduzetnički inkubator, uređenje sportsko-rekreacijskog centra Bajer, izgradnje ceste u industrijskoj zoni, izgradnje nove plohe za odvajanje miješanog komunalnog otpada, znači nova kazeta na kojoj bismo odlagali u buduće naš komunalni otpad s područja grada Đakova i općina koje ovdje deponiraju otpad kako bismo produžili vijek trajanja našoj deponiji Vitika i još niz drugih projekata. Uz ove projekte vrijedne 50 milijuna kuna, još imamo niz projekata koji su u raznim fazama spremnosti, koje nisu našle svoje mjesto u proračunu za 2021. godinu. Zato što ne očekujem da će se raspisati natječaj u 2021. godini. Znači, uz ovdje prezentirane projekte, još ima niz drugih projekata na kojima se radi na razvoju projektne dokumentacije kako bi u idućim godinama bili spremni, što se kaže, u ladici, tek samo izvadimo i da se prijavimo na financiranje. Naveli ste da u proračunu za 2021. godinu po prvi puta imate poziciju demografska revitalizacija i pomoć mladima 4 milijuna kuna kroz sufinanciranje komunalnog doprinosa pri izgradnji prve nekretnine. Možete još nešto malo šire reći o toj poziciji i imali još takvih mjera? Ma može, to je znači novi program u okviru našeg proračuna u kojem su našle svoje mjesto neke aktivnosti koje smo i prije imali. To je znači od ovih starih aktivnosti, tu imamo one kamate na sufinanciranje stambenih kredita za mlade gdje smo zajedno sa županijom u partnerstvu, imamo pomoć za kupnju školskih udžbenika i potrepština obiteljima, i još mjere koje smo do sada imali, pomoć za novorođenčad koju smo značajno digli zadnjih godina, a od novih mjera, rekao sam, imamo jednu novu mjeru za iduću godinu, to je sufinanciranje komunalnog doprinosa pri izgradnji prve nekretnine. Većina lokalnih samouprava daje nekakav konkretan iznos, ne znam, za gradnju ili kupnju prve nekretnine mlade obitelji, primjerice 20.000 kuna. Ima li tu tako nešto? Ne, točan način na koji će se ta sredstva trošiti, na koji će moći naši mladi pristupiti njima, bit će donesen početkom godine kad će se donijeti odluka temeljem koje će se ti novci moći povlačiti u grada Đakova.
U proračunu za početak planirano je, čini mi se, 200.000 kuna na toj stavci, no ako se pokaže potreba za povećanjem, vjerujem da ćemo već na prvi rebalans iskoristiti kako bismo povećali taj iznos i svima omogućili korištenje tog gradskog poticaja. Možete nešto šire nam predstaviti projekt društvenog teniskog centra? Pa projekt je već nekoliko godina zapravo ideja stara, da se na prostoru teniskog kluba Đakovo izgradi zapravo teniska dvorana sa popratnim sadržajima, društveno-sportskima, gdje je plan da se izgradi teniska dvorana sa tri zatvorena teniska terena. Zašto tri? Možda nekom se to čini puno, ali naravno na taj način bi se mogli održati, na taj način bi se postigao standard kako bi se mogli održavati i teniski turniri malo više karaktera i višeg ranga, kako zapravo bi mogli ovdje imati tijekom cijele godine takvu sportsku građevinu u korištenju. Koliko sam čuo, a imali smo prilike razgovarati i sa kolegama iz teniskog kluba Đakova koji jesu nekako najviše bili zauzeti i gurali taj projekt, i na onom sastanku kad smo bili sa predsjednicom Hrvatskog teniskog saveza, takvih dvorana ovdje baš i nema puno. Kad kažem ovdje, ne mislim samo na Slavoniju, nego i na šire, ako gledamo ovdje naše susjedstvo tipa BiH, Mađarsku, Srbiju, takvih sportskih objekata baš i nema puno i očekuje se da bi on bio u eksploataciji veliki broj dana tijekom godine. Koja bi bila vrijednost i iz kojih izvora? Pa vrijednost projekta čini mi se skoro 19 milijuna kuna, naravno iz EU izvora. S obzirom da se najavljuje da će u idućem financijskom razdoblju se moći financirati izgradnja i opremanje sportskih objekata, što Hrvatska nije mogla u ovom razdoblju od 2014. do 2020. godine, nakon raspisivanja javne nabave i pristiglih ponuda za izvođenje radova, znači se konačna vrijednost. Ali opet kažem, ako se budu raspisivali natječaj, mi u to idemo. A sami grad Đakovo, nažalost, nema, ne znam, 19-20 milijuna kuna sad da izdvojimo za dvoranu. Ako bi se išlo u to, koji bi bio rok realizacije? Opet, ovisi o tome koliko bi, kad će se raspisati javni pozivi. Sad za takav objekat, vjerujem da sigurno otprilike 2 godine treba da se sagradi, opremi i stavi u funkciju. Imate li u proračunu za iduću godinu u poziciju za sanaciju ovog kompleksa? Ima i Reichsmannova kuća, kao što znate, grad je na javnom natječaju kupio ovu nekretninu, takozvanu Reichsmannovu kuću, koja je bila u stečaju od pana, iza pana. Ono što smo napravili, s obzirom da je cijeli kompleks, ne samo ovaj objekt, nego i dvorišni objekti su pod zaštitom, izrađen je konzervatorski elaborat, nakon toga koji je rekao što bi se trebalo čuvati, što se smije ostaviti, što bi se smjelo prerađivati. I da, evo, konzervatorski elaborat, nakon kojeg slijedi raspisivanje natječaja za projektiranje sukladno elaboratu koji će reći što se može, što se ne može raditi. Od prije smo komunicirali koji bi to sadržaj bili primjereni ovdje u ovom prostoru, ali i od kad je grad vlasnik, pokazalo se već u praksi za čim postoji potreba. Znači za raznim kulturno-društvenim sadržajima. Pokazalo se kao odličan prostor za ovakve, recimo, izložbe, pa razne aktivnosti koje provodi naša gradska knjižnica. I ono što smo rekli, znači, da gradska knjižnica i čitaonica grada Đakova u buduće bi svoj dom trebala naći ovdje na Korzu. Osim nje, naravno, izložbeno-galerijski prostor, ured turističke zajednice, infoturistički centar i, ako bi se pokazala mogućnost, da se ovdje na ovoj lokaciji stavi i ona osnovna glazbena škola o kojoj se dugo pričalo. Ima li tu dovoljno kvadrata, nema li, to će reći rješenja koja ćemo dobiti kroz projektni zadatak. Što se tiče ovih dječjih vrtića, mislim, je li to sada neka isto, u smislu, demografska mjera ili je stvarna potreba sad za puno vrtića graditi? Ma stvarna potreba je. Mi konstantno kad su upisni rokovi dječje vrtiće, imamo, ne znam, od 80 do 120 djece koji ne budu primljeni u dječje vrtiće na području grada zato što nema mjesta. Osim gradskog dječjeg vrtića, na području grada Đakova djeluju još 2 vrtića, privatna dječji vrtić Zvrk i Sunčev sjaj Montessori, i kod njih su liste čekanja. Tako da očito postoji potreba, ne samo u Đakovu, nego i dalje, po drugim gradovima i općinama.
i mislim da svoj djeci trebalo bi osigurati jednaku mogućnost predškolskog odgoja, odnosno pristupa predškolskom odgoju kroz provođenje primarnih programa u dječjim vrtićima. Naravno da će to grad Đakovo nešto i koštati, nije to jeftino za grad, ali smatram da za te stvari grad uvijek bi trebao imati novaca. Opet kažem, kao smjer u kojem idu i drugi gradovi i općine, u tom smjeru i mi moramo ići. Ja bih samo napomenuo da smo mi već povećali kapacitete dječjih vrtića Đakovo, gdje smo za tri odgojno obrazovne skupine nadogradili dječji vrtić u Botićevoj, no međutim to nije, kažem, ni približno dovoljno, s obzirom na svake godine broj, ne znam, od 80 do 100 djece koji ostanu neupisani. Naravno da, plus vrtić u Piškrevcima koji je praktički završen i očekujemo da bi već početkom iduće godine trebao početi raditi sa dvije odgojne skupine. Samo da se kratko vratim na ovu poziciju, na ovaj kompleks. Koliko ste osigurali novca za... Koliko bude trebalo? Ne znam na pamet. Za ovaj kompleks? Ne znam na pamet sad. Za demografskom, ili? Ne, za ovaj kompleks. Aha, za rajstvenom. Ovisno o koracima, kako će se... Ne znam na pamet sad. Da, možete kraj, samo što je poduzetnički inkubator, šta bi se tamo nalazilo, sve koliko kolice za poduzetnički? Pa poduzetnički inkubator, otprilike u formatu kao što su i ostali gradovi i općine gradile poduzetničke inkubatore. Znamo da su do sada, kad su bili raspisivani javni poziv za financiranje izgradnje i opremanje inkubatora, oni bili limitirani na onih 20 milijuna kuna, otprilike se zna koliko korisnih kvadrata može stati u 20 milijuna kuna, takav će otprilike biti i naš inkubator. Kao što su i dalje kod drugih gradova i općina pokazalo se uspješnima aktivnosti izgradnje inkubatora i da postoji potreba za tim, ja vjerujem da će tako biti i u gradu Đakovu. Pogotovo zato što mi do sada to nemamo ga, niti imamo nekakvu zonu gdje možemo ponuditi nekakve ekstra pogodnosti potencijalnim investitorima. Mislim da će interes za ovaj inkubator u Đakovu, da neće manjkati interesa. To je to. Evo, hvala onda što ste bili, malo je možda potrajalo i duže nego što sam planirao, ali drago mi da je bilo potrebe za pojašnjenjima i odgovorima na dodatna pitanja. Tako da, evo, do neke iduće zgode, svima želim zdravo i čuvajmo se korone.